Ajde, priča o povijesti Malnica. Ma ništa nije. Ne znam ja ništa o povijesti Malnica. Ima neka priča da je nekakav zmaj, nešto sa zmajem, ali sam zaboravio. Pa recimo se sjećaš. Uma, a koja rijeka teče ispod Dravskog mosta u Špitalu? Drava. Wow. A koje rijeke još ima u blizini? Kako se zove onaj potok kod Malnica? Jedan je Zebah, a drugi je... A pozdravite mamu ili neki. A reci ono sa zmajem čak se sjećaš. Ne sjećam se, moram pročitati na tom novom jednom zvanje piše sa zmajem, ali to se ne sjećam. Onda je nešto zmaj došao, pa da je zmaj nešto maltretirao seljake, pa se nešto napravilo, uopće ne znam u čemu je fora sa zmajem. Uma, mahni za Gogu jedan, mah. Pa možeš i ti. Mah. Goga, evo da ti bude lakše dok ispravljaš PDF zadaće. Imaš PDF file koji ne možeš mijenjati. Čus!